društvo, ono po čemu smo napredovali, ne u svemu, u nekim stvarima smo nazadovali, ali taj put koji ste prošli vi i koji je prokrećen za koje je državno je bio jedinstven. Uvjeti u kojima je Hrvatska prvo branjena, a onda je oslobođena, su bili teški i bez presedana. Priznati, a opet nepriznati. Pomagani, a opet ostavljeni na cjedilu. Hrabreni, a opet po stalnim prijetnjama sankcija i međunarodnih mjera ukoliko ne napravimo ovako ili onako. To je ne samo trebalo dovesti do kraja uspješno, to trebalo preživjeti. Godine idu. Briga i svijest u Hrvatskoj da je ono što ste učinili veliko i u stvari neponovljivo, da ne prestaje, nego je po meni, po mom dubokom osjećaju i opažanju sve dublja i dublja, sve čvršće i čvršće u našem narodu, neki nesporazumi, neke dileme i dvojbe koje smo imali sami o sebi s razlogom, vrlo često bez razloga, pod vanjskim pritiskom, su među vremenu, kako se to kaže, sjela do mjesta. Mislim da sada svi zajedno znamo što je bilo dobro, to je skoro sve, i što nije bilo dobro, to je ponešto, i što je bilo loše, ima i toga, ali to je bilo malo. I za to je plaćeno visoka cijena. Čestitam na ovim zasluženim priznanjima Hrvatske države, stojim za svakoga, vama želim još barem 30 i više sretnih i zdravih godina. Domovini je čijelo. Gospodin Dražen Vrtarić. Gospodin Josip Posrećki. Odlikovanje preuzima gospodin Samadžija, sin Odlikovanja.